Što mislite, je li moguće na bilo koji način povezati daleku zemlju izlazećeg sunca i naše Međimurje? To je uspjelo Bojani Španiček. I tako je nastao ovaj prilog. Međimursko mjesto Čukovec ima samo 300-tinjak stanovnika. U sastavu je grada Preloga. Nema svoju crkvu ni poštanski ured, ali ima nogometni klub. I to ponajbolji u županijskoj ligi. Za NK Čukovec 77 igraju domaći dečki. Mesarić, Belović, Slaviček, Poljak, Lehki, a njima uz bok iz dalekog Japana Shun Takano i Kenta Sato. Ja sam Shun Takano, 18 godina. Prije Čukovca igrao sam u japanskom klubu Yukei Kashiwa. To je srednjoškolski klub i japanski je prvak. Shuna i Kentu u Europu je doveo san o velikoj nogometnoj karijeri. Želim igrati u nekom velikom europskom klubu. Sad sam u Čukovcu i to je za mene korak naprijed prema tom cilju. Ovdje su završili igrom slučaja. Potpisali su za jedan crnogorski klub, no zbog neriješenih papira prijetio im je povratak u Japan. Njihovim je menadžer pronašao mjesto u Čukovcu, a predsjednik kluba ustupio vlastitu kuću. U ekipu su se odmah odlično uklopili. U slačioni je, moram reći, show, smijeh je non stop, oba dva mladića su baš šaljivci, zafrkanti, prihvatili su našu šalu i mi njihovu i to je baš jedna super atmosfera trenutno i u klubu, i u selu, i u ulici, i u kraju, znači jedan vrlo pozitivan događaj za ovaj kraj. Nogometni transfer brzo je postao senzacija. Na utakmice dolazi sve više gledatelja. Raspisali su se i mediji, a mladići su u selu prava atrakcija. Mi attraction? Yes! Wow! Kids come here. Djeca mi ovdje stalno govore: ti si smiješan, dečko. Svaki put mi kažu da sam lud. Ako djeca kažu da sam atrakcija, to je dobar osjećaj. Nogometna simbioza Japana i Međimurja odlično funkcionira, bez obzira na kulturne razlike. Jedan interesantan mentalitet i kažem, oni su tu od jutra, od kad se probude, doslovce do mrklog mraka na terenu i onda moramo reći mladićima: dečki, dosta, ajde sad na odmor. Ne? Čak i prije utakmice ja sam ih otpelao k sebi doma i zabranio im loptu na jedan dan. Komunicira se na engleskom jeziku, ako treba i rukama i nogama, a one najvažnije hrvatske riječi gosti su već naučili. Lijevo, desno, nazad, naprijed, lopta, noga, lice, palačinke. Palačinke, kobasice i puding osvojili su mlade Japance, ali još više gostoljubivost domaćina. Bili smo i na par put na večeri u Prelogu u kafićima, pa je tak malo tu po večerama, kod familije su bili, rekli su da nisu očekivali da će biti tako prihvaćeni, da će ih neko upoznat sa svojim familijama, da to tamo nije tako običaj, tako da su fascinirani kako su prihvaćeni oni tu. Nakon Čukovca, Shun i Kenta najvjerojatnije će u Austriju, a jednog dana možda doista obuku dres Barcelone, Bayerna ili Reala. Kako god, Čukovec će zauvijek ostati zabilježen kao prva postaja njihove europske nogometne karijere.